Zato što Kaštela volim, neću pristat na ovo. Rekao sam sebi, vodit ću svoj grad. Zato što... Cijeli svoj život proveo sam u Kaštelima, a u politiku sam se uključio kako bi doprinio boljitku moga grada i sredine u kojoj živim. Imam veliko životno i poslovno iskustvo te potrebnu volju i energiju da sa svojim timom i stručnjacima ponudim program s kojim Kaštela želim pretvoriti u grad visokog standarda i kvalitete života. Mista lipih koje tako volim, pogled na te barke me liči. Kao član Mosta borit ću se protiv korupcije i klijentelizma, ali i svih društvenih bolesti koje razaraju naše društvo i uništavaju našu ekonomiju. Upravo zbog toga glavni ciljevi bit će transparentno upravljanje gradom, povećanje efikasnosti gradske uprave uz otvorenu i pravednu politiku na usluzi svim građanima. Želimo pokrenuti stvaranje brenda Kaštela uz spoj održivog turizma i kulturne baštine. Potaknuti ćemo stvaranje novih vrijednosti u svim granama gospodarstva, poljoprivrede i obrtništva. Kaštela su grad s gotovo najvećim prirastom stanovništva u Hrvatskoj. Stoga je nužno planski i odgovorno razvijati gradsku infrastrukturu. Maksimalno ćemo iskoristiti financijske alate EU fondova iz kojih ćemo izgraditi poslovni inkubator za mlade poduzetnike, dječji vrtić, multifunkcionalni kulturni centar, zelenu tržnicu i ustanovu za starije i nemoćne. Našim prometnim rješenjima rasteretit ćemo šetnice i prometnice uz obalu, sufinancirati ćemo gradnju solarnih panela za proizvodnju zelene energije i realizirati kompostanu uz besplatnu podjelu komposta OPG-ovima. Pošteno, iskreno i ponizno opravdati ću povjerenje svojih sugrađana. Zato izađite na izbore u nedjelju 16.5. i birajte broj 3 za gradonačelnika Kaštela i listu Mosta broj 6 za gradsko vijeće.